reče Gospod svojim učenicima. Sada se proslavi Sin čovječiji i Bog se proslavi u njemu. Iako se Bog proslavi u njemu i Bog će njega proslaviti u sebi i odmah će ga proslaviti. Dječice, još malo sam s vama, tražit ćete mi, kao što rekoh Judejima, da kuda ja idem vi ne možete doći, to i vama sada govorim. Zapovijest novu dajem vam, da ljubite jedni druge kao što ja vas ljubih i da vi ljubite jedni druge. Po tome će svi poznati da ste moji učenici ako budete imali ljubav među sobom. Reče mu Simon Petar, Gospode, kuda ideš? Isus mu odgovori, kuda ja idem ne možeš sada ići za mnom, ali ćeš poslije poći za mnom. Petar mu reče, Gospode, zašto sad ne mogu ići sa tobom? Život svoj položit ću za tebe. Odgovori mu Isus, život li ćeš svoj položiti za mene? Zaista, zaista ti kažem, neće opjetao zapjevati dok me se triput ne odrekneš. Neka se ne zbunjuje srce vaše, vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U kući oca mojega stanovi su mnogi, a da nije tako, zar bih vam rekao, idem da vam pripremim mjesto. I ako otidem i pripremim vam mjesto, opet ću doći i uzet ću vas sebi, da gdje sam ja, budete i vi. I kuda ja idem, znate, i put znate. Reče mu Toma, Gospode, ne znamo kuda ideš i kako možemo znati put. Isus mu reče, ja sam put, istina i život. Niko ne dolazi ocu osim kroz mene. Kad biste mene znali, i oca mojega biste znali. I od sada poznajete ga i vidjeli ste ga. Reče mu Filip, Gospode, pokaži nam oca i bit će nam dosta. Isus mu reče, toliko sam vremena s vama i nisi me poznao, Filipe. Ko je vidio mene, vidio je oca, pa kako ti govoriš pokaži nam oca? Zar ne vjeruješ da sam ja u ocu i otac u meni? Riječi koje vam ja govorim ne govorim vam od samoga sebe, nego otac koji prebiva u meni, on tvori djela. Vjerujte mi da sam ja u ocu i otac u meni, ako li ne zbog samih djela vjerujte mi. Zaista, zaista vam kažem, ko vjeruje u mene, djela koje ja tvorim i on će tvoriti i veće od ovih će tvoriti. Jer ja idem ocu svome i što god zaištete u moje ime, to ću učiniti da se proslavi otac u sinu. I ako šta zaištete u ime moje, ja ću učiniti. Ako me ljubite, zapovijesti moje držite i ja ću umoliti oca i daću vam drugog utješitelja da prebivam s vama vavijek, duha istine koga svijet ne može primiti jer ga ne vidi, niti ga poznaje, a vi ga poznajete, jer sa vama prebiva i u vama će biti. Neću vas ostaviti sirotne, doći ću k vama. Još malo i svijet me više neće vidjeti, a vi ćete me vidjeti jer ja živim i vi ćete živjeti. U onaj dan znaćete vi da sam ja u ocu svojemu i vi u meni i ja u vama. Ko ima zapovijesti moje i drži ih, to je onaj koji me ljubi, a koji mene ljubi, toga će ljubiti otac moj. I ja ću ga ljubiti i javit će mu se me sam. Reče mu Juda neiskariotski, Gospode, šta je to da ćeš se javiti nama, ne svijetu? Odgovori mu Isus i reče, ako me neko ljubi, riječ moju držat će i otac moj ljubit će njega. I njemu ćemo doći i njemu ćemo se nastaniti. Ko mene ne ljubi, riječe moje ne drži, a riječ koju čujete nije moja, nego od oca koji me je poslao. Ovo sam vam govorio dok sam boravio s vama, a utješitelj Duh Sveti koga će otac poslati u ime moje, on će vas naučiti svemu i podsjetit će vas na sve što vam rekoh. Mir vam ostavljam, mir svoj dajem vam, ne dajem vam ga kao što ga svijet daje. Neka se ne zbunjuje srce vaše i neka se ne boji. Čuli ste da sam vam kazao, idem i doći ću k vama. Kad biste me ljubili, obradovali biste što rekoh, idem ocu, jer otac moj veći od mene. I sada sam vam rekao prije nego što se zbude, da vjerujete kada se zbude. Neću više mnogo govoriti s vama jer dolazi knez ovoga svijeta i u meni nema ništa. Nego da zna svijet da ljubim oca i kao što mi zapovjedi otac onako tvorim. Ustanite, hajdemo odavde. Ja sam istinski čokot i otac moje vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne rađa roda odsjeca i svaku koja rod rađa čisti je da više roda rodi. Vi ste već čisti zbog riječi koju sam vam govorio. Ostanite u meni i ja ću u vama. Kao što loza ne može roda roditi sama od sebe ako ne ostane na čokotu, tako ni vi ako u meni ne ostanete. Ja sam čokot, a vi loze.
ko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogi plod, jer bez mene ne možete činiti ništa. Ko u meni ne ostane, izbacit će se napolje kao loza i osušit će se i skupit će i u oganj baciti i spaliti. Ako ostanete u meni i riječi moje u vama ostanu, što god hoćete ištite i bit će vam. Ovim se proslavi Otac moj, da rod mnogi donosite i bit ćete moji učenici. Kao što Otac ljubi mene i ja ljubim vas, ostanite u ljubavi mojoj. Ako zapovesti moje održiste, ostaćete u ljubavi mojoj, kao što sam ja održao zapovesti Oca mojega i ostajem u ljubavi njegovoj. Ovo sam vam kazao da radost moja u vama ostane i radost vaša da se ispuni. Ovo je zapovest moja, da ljubite jedni druge kao što ja vas ljubim. Od ove ljubavi niko nema veće, da ko život svoj položi za prijatelje svoje. Vi ste prijatelji moji ako tvorite što vam ja zapovjedam. Više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna šta radi gospodar njegov, nego sam vas nazvao prijateljima, jer sve što čuh od oca svojega objavih vam. Ne izabraste vi mene, nego ja vas izabrah i postavih s vas, da idete i rod donosite, i rod vaš da ostane, da što god zaištete od oca u ime moje da vam da. Ovo vam zapovjedam, da ljubite jedni druge. Ako vas mrzi svijet, znajte da je mene omrznio prije vas. Kad biste bili ovoga svijeta, svijet bi svoje ljubio, a kako niste od ovoga svijeta, nego vas ja izabrah od svijeta, zato vas mrzi svijet. Opominjite se riječi koju vam rekoh, nije sluga veći od gospodara svojega. Ako mene goniše, i vas će goniti. Ako moju riječ održaše, i vašu će održati. Ali sve će vam ovo činiti zbog imena mojega, jer ne poznaju onoga koji me posla. Da nisam došao i govorio im, ne bi grijeha imali, a sad izgovora nemaju za svoj grijeh. Koji mrzi mene i oca mojega mrzi. Da ne tvorih među njima djela koja niko drugi nije tvorio, ne bi grijeha imali, a sada su i vidjeli i omrznuli i mene i oca mojega. Ali da se ispuni riječ napisana u zakonu njihovu, omrznuše me ni za što. A kad dođe utješitelj koga ću vam ja poslati od oca, duh istine koji od oca ishodi, on će svjedočiti za mene. I vi ćete svjedočiti, jer ste od početka sa mnom. Ovo sam vam kazao da se ne sablaznite. Izgonit će vas iz sinagoga, ali dolazi čas kada će svako ko vas ubije misliti da Bogu službu prinosi. I to će činiti, jer ne poznaše oca ni mene. Ali ovom sam vam kazao da kada dođe čas, sjećate se ovoga da vam ja kazah i iz početka ne kazah vam ovo jer bijak s vama. A sad idem onome koji me posla i nikome od vas ne pita kuda ideš. Ali zato što sam vam ovo kazao, žalost je ispunila srce vaše. No ja vam istinu govorim, bolje je za vas da ja odem, jer ako ja ne odem, utješitelj neće doći k vama, ako li odem, poslaću ga k vama. I kad on dođe, izobličit će svijet za grijeh i za pravdu i za sud. Jer grijeh, dakle, što ne vjeruje u mene, za pravdu pak što idem ocu svojemu i više me nećete vidjeti, a za sud što je knez ovoga svijeta osuđen. Još vam ima mnogo govoriti, ali sada ne možete nositi. A kada dođe on, duh istine, uvešće vas u svu istinu. Jer neće govoriti od sebe, nego će govoriti ono što čuje i javit će vam ono što dolazi. On će mene proslaviti, jer od mojega će uzeti i javit će vam. Sve što ima Otac moje je, zato rekoh da će od mojega uzeti i javiti vam. Još malo i nećete me vidjeti, opet malo i ugledat ćete me, jer ja idem ocu. Tada neki od učenika njegovih rekoše među sobom, šta je to što nam kaže, još malo i nećete me vidjeti, i opet malo i ugledat ćete me. I ja idem ocu. Govorahu dakle, šta je to što nam kaže malo? Ne znamo šta govori. A Isus razumije da htjedoše da ga pitaju, pa im reče, zato li se zapitkujete među sobom što rekoh još malo i nećete me vidjeti, i opet malo i ugledat ćete me. Zaista, zaista vam kažem da ćete vi zaplakati i zaridati, a svijet će se radovati. A vi ćete žalosni biti, ali će vaša radost okrenuti se na radost. Žena kad rađa trpi muku jer dođe čas njen, a kada rodi dijete više se ne opominje žalosti zbog radosti što se rodi čovjek na svijet. I vi dakle imate sada žalost, ali ću vas opet vidjeti, radovat će se srce vaše i radost vašu niko neće uzeti od vas. I onaj dan nećete me pitati ništa. Zaista, zaista vam kažem da što god zaištete od oca u ime moje daće vam.
do sada ne iskaste ništa u ime moje, ištite i dobit ćete da radost vaša bude ispunjena. Ovo sam govorio u pričama, ali dolazi čas kad vam više neću govoriti u pričama, nego ću vam otvoreno javiti Ocu. U onaj dan ćete u ime moje zaiskati i ne kažem da ću vam ja umoliti Oca za vas, jer sam Otac ljubi vas zato što ste vi ljubili mene i vjerovali da ja od Boga iziđu. Iziđuh od Oca i došao sam na svijet, opet ostavljam svijet i idem Ocu. Rekoše mu učenici njegovi, eto sad otvoreno govoriš i priču nikakvu ne govoriš, sada znamo da sve znaš i ne treba da te iko šta pita. Po tome vjerujemo da ti od Boga izađe. Isusom odgovorio, sad li vjerujete? Evo dolazi čas i već je došao da se razbjegnete svaki na svoju stranu, a mene samoga ostavite. Ali nisam sam, jer je Otac sa mnom. Ovo sam vam kazao da u meni mir imate. U svijetu ćete imati žalost, ali ne bojte se, ja sam pobjedio svijet. Ovo izgovori Isus pa podiže oči svoje k nebu i reče, Oče, došao je čas, proslavi sina svojega da i sin tvoj proslavi tebe, kao što si mu dao vlast nad svakim tijelom, da svemu što si mu dao daruje im život vječni. A ovo je vječni život da poznaju tebe, jednoga istinitog Boga i koga si poslao, Isusa Hrista. Ja te proslavih na zemlji, djelo svrši koje si mi dao da izvršim. I sada proslavi ti mene, Oče, u tebe samoga, slavom koju ima dok u tebi prije nego svijet postane. Objavih ime tvoje ljudima koji si mi dao od svijeta. Tvoji bijahu, pa si ih meni dao i tvoju su riječ održali. Sad razumješe da je sve što si mi dao od tebe, jer riječi koje si mi dao, dao sam njima i oni primiše i poznaše zaista da od tebe iziđeh i vjerovaše da me ti posla. Ja se za njih molim, ne molim se za svijet nego za one koji si mi dao jer su tvoji. I sve moje tvoje i tvoje moje i proslavio sam se u njima. I više nisam u svijetu, a oni su u svijetu i ja dolazim k tebi. Oče sveti, sačuvaj ih u ime tvoje, one koje si mi dao da budu jedno kao mi. Dok bijah s njima u svijetu, ja ih čuvah u ime tvoje, one koje si mi dao sačuvah i niko od njih ne pogibe, osim sina pogibli da se ispuni pismo. A sada dolazim tebi i ovo govorim na svijetu da imaju radost moju ispunjenu u sebi. Ja sam im dao riječ tvoju i svijet ih omrznu, jer nisu od ovoga svijeta kao što ni ja nisam od svijeta. Ne molim da ih uzmeš sa svijeta, nego da ih sačuvaš od zloga. Od svijeta nisu kao što ni ja što nisam od svijeta. Posvijeti ih istinom tvojom, riječ tvoja jeste istina. Kao što ti mene poslao u svijet i ja njih poslah u svijet. Ja posvećujem sebe za njih, da i oni budu posvećeni istinom. Ne molim pak samo za njih, nego i za one koji zbog riječi njihove povjeruju u mene, da svi jedno budu kao ti, Oče, što si u meni i ja u tebi, da i oni u nama jedno budu, da svijet vjeruje da si me ti poslao. I slavu koju si mi dao, ja sam dao njima, da budu jedno kao što smo mi jedno, ja u njima i ti u meni. Da budu savršeni u jedno, da poznaju svijet, da si me ti poslao i da ljubiš njih kao što mene ljubiš. Oče, hoću da i oni koji si mi dao budu sa mnom gdje sam ja, da gledaju slavu moju koju si mi dao, jer si me ljubio prije postanja svijeta. Oče, pravedni, svijet tebe ne pozna, a ja te poznah i ovi poznaše da si me ti poslao. Ja im objavih ime tvoje i objavit ću da ljubav koja me ljubiš u njima bude i ja u njima. Rekavši ovo, iziđe Isus sa učenicima svojim preko potoka Kedrona, gdje bješe vrt u koji uđe on i učenici njegovi.